Mužska pjevačka skupina Satničani dolazi nam iz Satnice. Lokalni voditelj je magistar Goran Lovrić, a večeras će nam se u programu predstaviti sa dvije pjesme Ej Slavonijo, zemljo plemenita i Naša grana ne smije propasti. Pa molim vas jedan veliki pljesak za Satničane iz Satnice. Naša grana ne smije
vado, idem zuri grano, sol, vado, idem zuri grano, sol, vado, idem zuri grano. Još jedan puta se zahvaljujemo muškoj pjevačkoj skupini Satničani iz Satnice.